Dom Predraga Lapčevića, srpskog povratnika i radnika u lokalnom komunalcu, bila je prva Vučićeva postaja u Vrginmostu. Jer Lapčevića muči tipičan problem. Teško se živi. Sve što molimo za vas, mi smo spremni istog sekunda da učinimo za Hrvati. Pa se Vučić uputio u lokalnu školu sa sve manje đaka. Danas ih u 8 razreda ima samo 94, polovina su, kako kažu, pravoslavci. Školi je donio 10 novih računala. Programiraš već. Učimo nešto pojmovno. Ajde vi. Na druženju s građanima u mjesnoj kinodvorani niz obećanja. Od Hrvatske traži dozvolu za pokretanje radiopostaja koje bi informirale i puštale glazbu na srpskom jeziku. Srbija sve plaća, a dozvole mora izlobirati Milorad Pupovac. Na Milorade ne glasaš za jedan zakon i valjda će da bude nešto lakše. Ne moraš baš za svaki da glasaš. A glas hrvatskih branitelja koji su srbijanskom predsjedniku željeli darovati knjigu svjedočanstava o Glinskom zatvoru, Vučić danas nije mogao čuti. Nadomak Vrginmosta policija im je zabranila prolazak. Mi nismo marginalci, mi smo vam, predsjednice, stvorili ovu državu i dali smo vam je na pladnju. Nemojte na našoj krvi, našu krv prodavati četnicima koji dolaze u Hrvatsku i ponovo pale vatru. Pa su branitelji podsjetili na poznati govor iz 95. Nikada ovdje više ustaška vlast neće moći da dođe. Nikada više oružanim putem. Nikada više onako kako su to namerili. Onako kako je zločinački režim Franje Tuđmana već pokušao. Pokušali su i novinari doznati, razmišljali i danas kao te 95. kada je ovako govorio. Nikada Srpska krajina, nikada Glina neće biti Hrvatska. Nikada Banija neće nazad u Hrvatsku. Vi ne razumete jednu stvar. Mi imamo potpuno različite poglede na ono što se događalo pre 23 i 28 godina. Vučić tako i dalje tvrdi da novinari izmišljaju. Izmislili ste to za veliku Srbiju, to u tom govoru nema u Glini. Slučajno, nema ga. Dakle, i to ste izmislili, morali ste da dodate. Evo arhivske snimke koje ga u cijelosti demantira. Kako će to država biti? Ukoliko srpski radikali pobede i poraze predsjednika Srbije, vi znate da ćete živjeti u velikoj Srbiji, jedinstvenoj srpskoj državi, tu odstupanja biti neće. Živjeli! No ni danas za to isprike nije bilo. Takvu vrstu poniznosti s moje strane, straha ili potrebe da vam se dodvoravam, nikada nećete vidjeti. Vidjet će zato srpski nogometni klub Petrova Gora iz Vojnića pomoć u uređenju stadiona na kojem igraju svoj derbi s hrvatskim klubom iz istog mjesta, Vojnića. I ko pobeđuje češće? Izgleda Hrvati, pa Nikola ne govoriš. A priliku za dodatnu pomoć u izgradnji dobrih odnosa između susjeda Vučić vidi u pozivu predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović da posjeti Beograd. Trebali bi se susresti do ljeta.